Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slavite vjerni Božja dva junaka, što Bog im sjajni rajski prijestopoda, poda, dva neumorna divna apostola slavenskog roda. Združila ista ljubav tu je braću, iz pustinje ih vukla žudnja ista. Vječnu da sreću mnogima donesu vjerom u Krista. Bugari, Česi, Moravljani k tome primaju od njih višnje svjetlo milo. Narode mlade hitro oni vode crkvi u krilo. Blaženi sveci s krunom zasluženom, nek plač vas naš i molitva nam gane. Čuvajte dare predane nam od vas u davne dane vijekom nek sjaju svjetlom prave vjere, sinova vaših kraj plemeniti, Konegda, tako sveđer blagoslovom rin će im biti. Ljudskoga roda stvoritelju spase, što blag nam dijeliš dobra, prevelika, dobroti tvoje u sve vijeke budi, hvala i dika, amen. Postado poslužiteljem evanđelja po daru milosti Božje, Gospodine, tko smije prebivati u šatoru Tvome? Koli stanovati na svetoj gori Tvojoj, onaj samo tko živi čestito koji čini pravicu i istinu iz srca zbori i ne kleveće jezikom, koji bližnjem zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga koji zlikovca prezire, a poštuje one što se boje gospodina, koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege i ne daje novca na lihu i ne prima mita protiv nedužna tko tako čini pokolebat se neće dovijeka slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bi na početku tako i sada i vazda i u vijeke vijekova amen postadoh poslužiteljem evanđelja po daru milosti božje vijeni razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim kućanima Blago čovjeku koji se boji gospodina i koji uživa u naredbama njegovim, moćno će mu biti na zemlji potomstvo, na pravedno će pokoljenju počivati blagoslov, blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje do vijeka. Čestitima svi će ko svjetlost u tami, milostiv, milosedan i pravedan gospodin. Dobro je čovjeku koji je milostiv i daje uzajam, koji poslove svoje obavlja pravedno. Do neće on posrnuti, u vječnome će spomenu biti pravednik. Žalosne se vijesti neće bojati, stalno je njegovo srce uzdajuće u gospodina. Postojano mu je srce, ničeg se ne boji, neprijatelje svoje prezire. On rasipno dijeli, daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do vijeka. Njegovo će se čelo slavno uzdići, Ljutito će to gledati bezbožnik, škrguta će zubima i venuti, propast će želja opakih. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Vjerni i razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima. Ovce će moje čuti glas moj i postaće jedno stado i jedan pastir. Velika su i čudesna dijela Tvoja, gospodine Bože sve vladaru. Pravedni su i istiniti putovi Tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, gospodine, tko da ne slavi ime Tvoje, Ti si jedini svet i zato svi će narodi doći i klanjati se pred Tobom, jer se očitovahu pravedna dijela Tvoja. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ovce će moje čuti glas moj i postaći jedno stado jedan pastir. Kratko čitanje iz prve Petroje poslanice. Starješine dakle među vama opominjem, ja su starješina i svjedok Kristovih patnja, a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje, nadgledajte ga, ne prisilno, nego dragovoljno, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno, i ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada, pa kad se pojavi nadpastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Ovo je ljubite svoje braće, koji se mnogo moli za narod. Ovo je ljubite svoje braće, koji se mnogo moli za narod. I život svoj daje za braću svoju, koji se mnogo moli za narod, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod. Pođite po svem svijetu, propovedajte evanđelje svemu stvorenju. Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati Blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni. Sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne prihvati Izrela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovjeka, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pođite po svem svijetu, propovedajte evanđelje svemu stvorenju. Hvalom proslavimo Krista koji je postao velikim svećenikom da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo. Spasi gospodine narod svoj. Ti si crkvu svoju obdario svetim i vrijednim upraviteljima. Daj da se kršćani trajno raduju njihovom mudrom vodstvu. Spasi gospodine narod svoj. Kad su te sveti pastiri poput Mojsija molili, otpustio si grijehe narodu po njihovu zagoru neprestano posvećuje i čisti svoju crku. spasi gospodine narod svoj Svete si svoje pomazao posred braća i duha sin svoga dao ispuni duhom svetim sve upravitelje naroda spasi gospodine narod svoj ti si baština svetih pastira ne daj da bez tebe ostane itko od onih koje si krvlju svojem otkupio spasi gospodine narod svoj ti po pastirima crkve ovcama svojim daruješ život vječni, da ih nitko ne istrgne iz ruke Tvoje. Spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si po svetoj braći Čirilovi metodu slavenske narode obasjao svjetlom evanđelja. Daj da srcem prihvatimo tvoj nauk, te budemo narod složen u pravoj vjeri i ispovjedanju tvog imena. Po gospodinu našem Isusu Hristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina, Bogu hvala.